Gledaj, zove to kako god hoćeš. Bitno je samo da snimimo film u kojem svi župljani govore kako je Božo bitan za zajednicu, kako ga svi vole i kako ne daju Vatikanu da ga šalju u Afriku. Okej, pomoći ću ti. Ali... Šta ali? Ama, trebaš li ti meni napraviti uslugu? Da budemo ravnopravni, jel? Ti meni, ja tebi. Dobro, u redu, reci šta. Sjećaš se kad si mi rekla da ćeš pjevat sa mnom u bendu? To sam rekla čači u inat. Svejedno. Treba mi pjevačica za gažu. Nema šanse. No dobro. Onda ti zaboravi na Božu. Dobro, u redu, evo, pjevaču. Sve za Božu.